Besu da nam prizna, ona nije htjela. Rekla je samo da tu ima veze sa pčelicom. Da. Te smo se mi pretvorili u pčela. I pripremili jedno malo iznenađenje za vas. Da vas predoficujemo, jel može? Jedva čekam. Evo i imamo jednu krasnu pjesmu koju smo isto naučili prije neke 3 godine, ali evo jučer smo se podsjetili. Šteca, Mirela i ja, sjetili smo se te pjesme i djecom smo to ponovo jučer malo jeba mi vježbali. Možemo lotirati naše zvore? Idemo. Idemo druga čita. Leti pčela malena, oko čita šarena, niti stare, niti sjeta, dok ne skupi dosta meda. Kako samo dobro zna, gdje je vaša mirisna. U tom cvijeću ima slasti, gdje će meda nasisati. Leti pčela malena, oko čita šarena, niti stare, niti sjeta, dok ne skupi dosta meda. Jedna pčela jedna, jasno djeci kaže. Na ovom svijetu od meda nema ništa slađe. U vrtiću ovu sva djeca od reda, vas do svima kaže.